Pa to mi je 7 godina su pa ne znam, mnogo ministra što je 2 miliona za ta te sve svinje uzeo nama i... Vizite samo taj događaj kad se to događalo, kad je bilo, kad su vam došli eutanazirati svinje, kako je to izgledalo i kako ste se osjećali? Vidim i sad vam je teško. Da, kako je teško? Imam snimi, to sam snimio, to je bilo. Ja sam bio prvo, vrate, kažu prvo mene, onda možete te snimiti. Onda su djeca skočivali. Drago mi je da se okupio u što većem broju i nada se da će ih još više doći. Pa nisam ja došao, ja sam uvijek sa ljudima. Ja sam uvijek sa ljudima, samo sticam okolnosti. Nekada se mora otići van, treba misliti na život, na svoju obitelj i tako dalje. Pa evo, ja jednostavno savjetujem to da jednostavno ne nasjedaju na ovakve provokacije. Kao prvo, afrička kuga, ok, postoji, nebitno kako se zove, ali ovakav način na koji se ovo radi, znači eutanazija i odvoz samih svinja, jednostavno neprimjeren čovječanstvu i današnjem vijeku u kojem mi živimo. Mogu reći samo jedno, da je ova kuga i ovo sve jednostavno nadasve rašireno na ovakav način na koji se odvoze. Znači, svinje se ovako ne smije odvoziti. Ja sam ove slike pokazao u Njemačkoj. Ljudi doslovno da se ne krste nogama od visoko pozicioniranih ljudi. Znači, ukoliko je ovako se nešto pojavilo, svinje moraju biti u ovakvim vrećama zatvorene, moraju biti u hladnjačama odvezene, onda mi možemo reći imamo nekakvu sigurnost. A ovakav odvoz na koji oni rade, doslovno su raširili kugu na cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji. Evo to. I žire. Bravo. Hvala, prijatelj. Evo te. Pa zri,